Ja sam Marija iz Vignja na poluotoku Pelješcu. Kreativac sam u duši i obožavam stvarati. I već Ivan i ja od početka svoje veze, imamo ta svoja sanjarenja o tome da ćemo imati nešto svoje. I zapravo ja sam vidjela tu kuću, našu kuću gdje je sada Krokantino. I ja sam zapravo pokazala Ivanu na nju i kao rekla, evo, ajde, pogledaj ovu ovdje kuću, evo, zamisli tu našu slastičarnicu. Bilo je ljudi koji su nam govorili, dobro, i sad, eto, taj sladoled, kakav je taj vaš gelato. Meni je projekt Tata i Hrvatska nekako kao da mi je došao i kao da sam u njemu prepoznala opet priliku za stvaranje jedne, totalno nove vrijednosti. Da, je to najvažnije, da znamo sve, i što je dobro i što je loše. Iskreno, nemam pojma uopće trenutno u kojem će smjeru ovo sve krenuti. Samo. 23 nesuglasnosti. Okay. Mjesec i pol dana mi već tražimo proizvodni prostor u Zagrebu. Ako proguramo ovaj projekt, da će najveća pobjeda koju ću ostvariti biti pobjeda same sebe i svih strahova koje imam. Sad sam prvi put u situaciji da moram reći da sam čuo da niti imamo gotov proizvod, finalni, niti imamo proizvodnju riješeno. Tako je. Izgleda da ste uvjerili cijeli naš tim, jer mi svi vjerujemo u vas. Htio sam reći da ste ušli u projekt Tata i Hrvatska. O Bože, i šta sad? Ako oni vjeruju u mene, onda ja moram vjerovati u sebe. Jeste li zbrojili koliko je to komada? Previše sam uzbuđena da to zbrojim sada. Marija, to je 11.000 komada vaših proizvoda. A kad bi to preračunali u tone? Ne mogu, mozak mi je stao. 5,5 tona sladoleda.